Dobar dan i dobrodošli. Gdje? Jelenicu pričalicu. Ajde malo to sigurnije. Jelenicu pričalicu. Tako je, bravo. Daj pet. Šta ima Jelena, prijateljice? A ništa. Danas smo imali ispit iz hrvatskog, razumijevanje teksta i eto. I jesi ga ti dobro razumjela? Ja sam da. Bravo. A to budu pitanja, jel tako? Da. A koliko je bilo pitanja? 15, mislim. Dosta. O, to baš treba dobro razumjeti tekst. Bravo. A reci mi što sam te još htjela pitati, je bilo još što osim testa? Imali smo engleski, učili smo za ispit i vjeronauk smo nešto novo naučili. A reci mi što ćete sad iz engleskog u trećem osnovu? Imamo sve ispit, ali što smo već učili, učili smo Pixie, to je neki pingvin. Aha. Zove se Pixie. Učili smo Uncle Phil na... Nema veze. A reci mi, vi čitate te tekstove, jel? Neka, da. I prevodite. Da. A jeste li učili abecedu? Jesmo u drugom. Ono ABCD. Dobro, to treba malo to. To treba svaki dan ponavljati da se nauči. A šta sam te još htjela pitati? Ne znam. Nešto još u vezi škole. A, čula sam da snimali tjelos. Da. Jel najbolji gimnaz tjelos za predmet? A koji ti je najdraži predmet? Imam puno. Tjelesni, vjeronauk, priroda, informatike i... Ti voliš školu, jel' tako? Ko voli školu, svaki predmet mu je drag. A što učite iz vjeronauka? Učimo kako... Čekaj. Kako su, ne znam, neko mjesto iz Egipta. Iz Egipta, dobro. Pošli nas u spas, gdje je Bog rekao da tamo moraju poći i da spas, ne znam kako se zove mjesto, ne znam kako su se oni zvali. Ali oni su bili Egipćani. Egipćani. Bili rob njihov. Roblje su bili. Da, njihov. A oni su čiji njihov, egipatski robovi. I onda su pošli u slobodnu zemlju. Da. Spasit se od robstva. Još nismo sve naučili, pomalo ćemo. Tako je, polako, sve u svoje vrijeme, reci. Danas jednu smo stvar naučili, drugu ćemo idući put. Tako je, bravo. A učimo onda i na kraju cijeli život. Da. Tako je, bravo, Jelkice. A reci mi, što si ti danas, evo koju si ovu slikovnicu, nas smo dvije išle zajedno, smo vam i prijateljice, išle smo prije snimanja posuditi zajedno slikovnice u Dubrovačke knjižnice. Izabrala je moja prijateljica Jelena Lisica, je naučila, u biti neću ja reći, što si ti nama odabrala danas? Lisica je naučila da sreća stanuje u srcu. U srcima. U srcima. A reci mi, zašto baš ova slikovnica? Pa svidjela mi se. Ono, bila mi je lijepa. Lijep je naslov, jel' tako? Pa ćemo mi vidjeti onda, evo ovako da pokažemo što ćemo danas čitati. Hoćemo mi onda krenuti da vidimo što se radi u slikovnici. I meni se para ponosno da je baš neka lijepa. Djedice, trčeći djedu list, trčeći je djedu Liscu, prilazila njegova unuka Lisica. Pogledaj što imam, krijesnice, mnogo krijesnica. Sve sam ih našla, sada ću zauvijek biti sretna. Ponosno je pokazala na svjetliću hrpicu, pa je veselo raširila ruke i poskočila na mjestu. O, unučice moja, kako to misliš? Pitao ju je djed. Prijateljica mi je rekla da ću biti zauvijek sretna ako pronađem sve krijesnice. Potom se Lisica sjetila još nekih stvari koje bi ju usrećile. Želim još i drvene igračke, mnogo šumskih bobica i da mi tata napravi kućicu na drvetu. I to je to. Onda ću biti još sretnija, kazala je djedu. Djedica ju je nježno gledao i pozorno slušao, a potom ju je upitao. O, pa ti misliš da će ti mnogo novih stvari donijeti sreću?
Da, tako je, nastavila je uzbuđeno lisica. Vidjela sam da je mama najsretnija kada joj tata donese mnogo šumskih bobica, a ja sam jako sretna kada dobijem darove. A budimo realni, svi volimo darove, jel tako? Draga moja unučice, kazao je nježno djed, sve te stvari dođu i prođu. Krijesnica će živjeti jako kratko ako ih ne pustiš da žive na slobodi i više ti neće svijetliti. Bobice ćeš pojesti pa ih više nećeš imati. Cvijeće će uvenuti. Kada imamo mnogo stvari, mislimo da nas sve te stvari čine sretnima. No one su izvan nas, a sreća živi u nama, u našim srcima. Djed je dalje objašnjavao svojoj unučici i nježno stavio svoju ruku na njezino srce. Lisica je slušala djeda, ali je bila zbunjena. Nju su zaista veselile nove stvari, pa nije razumjela što joj to djed sada govori. Malo je bila i tužna jer je mislila da ni djed nju ne razumije. Ali djede, ja sam sretna kada dobijem nešto novo. Znam da jesi, ali čini li te sretnijom to što imaš igračku ili to što si igraš s mamom, tatom ili prijateljima? Lisica se malo zamislila. Pa, više se volim igrati s mamom i tatom, ali volim i dobiti novu igračku, odgovorila je lukavo. A onda se prisjetila da je kad u igri igračke i ne trebaju. Da ona se jako voli igrati kamenčićima, lovice i skrivača i tada se jako dobro zabavlja i osjeća se sretno. Ispričala je to i djedu. Tako je, sreću možemo osjetiti i bez novih igračaka, jer naša sreća živi u našim srcima. Ona se ne nalazi u igrački, šumskoj jagodi ili krijesnici. A kako će sreća doći u moje srce? Pitala je lisica. Sreća dolazi kada sjediš na suncu i uživaš, kada se igraš ili razgovaraš s mamom i tatom ili kad podijeliš nešto svoje s prijateljicom. Sreća će ti doći u srce kada pustiš cvijeće da raste, a krijesnice da žive ondje gdje trebaju živjeti, pa ih promatraš kako su zanimljive i lijepe. Lisica je pozorno slušala djedicu, a potom ga upitala. Hoćeš li ići sa mnom vratiti sve krijesnice njihovim domovima? Naravno da hoću, odgovorio je djedica. A možeš im zahvaliti što su te naučile što znači imati sreću u svome srcu. Hoću, djedice, hoću. A, lijepu si da. Pričicu izabrala. Baš je lijepa, jel ti se svidjela? Da. I što se radi u ovoj priči? Da lisica misli da je sve što dobije novo, da je sreću ima. Tako je, da ona misli da će biti sretna samo da. Ako dobije neku novu stvar, jel tako? A reci mi, što je nju htio djed naučiti? Što je sreća? Sreća je kad se zabavljaš ili nešto lijepo radiš što te veseli. On je će naučiti da nove stvari uopće ne trebaš, nego se zabavljati. Tako, i ne trebaju nam nove stvari, ne trebaju nam nove teme da bi bili sretni. Da. To je privremena sreća koja će jako brzo proći, jer on je u biti htio reći da nas ne smiju, možda sretnima činiti te neke materijalne stvari, nešto što je potrošno, što će doći i poći. Trebamo sreću pronaći u tome, ne znam, kako mi se lijepo družiti s tobom, kako je lijepo poći u knjižnicu, malo provesti vremena među slikovnicama, ili ne znam, poći šetati u prirodu, jel tako? To su zapravo te neke stvari što bi nas trebali činiti sretnima, zato je rekao da stanuje u srcima. Znači, sami sebi u biti sreću stvaramo. Nitko nas ne može učiniti, jel tako, nesretnima ako mi to ne damo, jel tako? Jel se slažeš sa mnom? Da. A reci ti meni, Jelena, što tebe čini sretnom? Meni se, volim, a najviše se igranje i zabavljanje. Aha. Volim se igrati sa prijateljicama kad stignem ili neđe. Ili popriča se s njima dok ne dođem, dok ne rastavimo se do moje ulice.
Aha, vi idete zajedno iz škole doma i iz doma u školu, je li tako? Da, već ako se sretnemo, onda pričamo se do škole. Aha, a reci mi onaj, što sam te htjela pitati, što te još čini sretnom? Ima li nešto još onako, baš da si baš sretna kad ti mama ili tata reču, ne znam, idemo to i to napraviti. Idemo tu i tu možda. Najviše sam sretna kada, znači, to se dogodi kad budemo najbolje, onda da nam mama i tata napravi kino doma. Ajme, fora! Na televiziji upadu neki crtani i uzmu kokice, neke druge stvari i svašta i okrenu kauč na drugačiji način i onda gledamo tako. E tako, kad tako malo kauč promijeniš, ko da si novu sobu dobila, da. Tako? Da, na Božić to moramo napraviti zato jer jelku tamo stavljamo, onda ko da je nešto novo, ono, a nije ništa, ono, samo si promijenio kauč da drugi. Tako je, stavio ga negdje drugo, a dobio potpuno novu sobu. I to nas zapravo može čini sretnima, je li tako? Malo kad se promijeni raspored i to. Da. Ali ta mi se ideja sa kinom toliko sidjela da mislim da ću morat danas napraviti sebi kokice, malo sokova i pali neki film. Ajme, odlično. E, to bi mene činilo sretnom. To je baš onaj fore, super. A reci mi, što bi ti možda, ne znam, je li poznaš možda, imaš i ti neku poznanika, poznanicu koja je ovako ko lisica veselila se samo ovako bobicama što će pojesti. E, ja te nešto moram pitati. Pitaj. Što znači poznanik? Aha, pa to je neko koga poznaš, ali ti nije ono prijatelj, ne družite se, ali se poznate. A ima li neka ovako igračka da se ti više, da se ti nečemu baš veseliš? Čekaj, imam je doma, ne baš da se ono puno, ali volim se igrati sa bebom. Znači imam jednu malu bebu i onda se neka igram s njom. Aha, hraniš je, brineš o njoj. Ide li u školu beba? Ili je još mala za školu? Još je mala. Još je pelenama, je li? Da. A ili ima ime beba? Nisam još odlučila, ne znam koje bi bila. Aha, dobro. A koliko je dugo imaš? Kad mi je druga, ja mislim da mi je neko da, ne znam ko da, kad mi je jedna teta pošla u neđe drugo. Znači ona sam, jedna teta iz vrtića je pošla u drugu grupu. Aha, i onda si dobila bebu. Da, neđe tu sam ti je dobila. Aha, kad si, a koliko si, dobro si dala odgovor, ne znam ja kada si ti grupu mijenjala, koliko si imala godina. Ali dobro, bila si u vrtiću, ma dobro, to je 3-4 godine. Opa, lijepo imaš je dosta dugo, koliko, čekaj. A dajde da si dobila 4, pa 5 godina imaš, čovječe. Pa nije malo, jel tako? Ti imam doma jednog medića kojeg imam cijeli svoj život. Dobila ga kad sam imala godinu dana. E, ja ti imam jednog velikog medvjeda. Aha. Što mi je kupio mi je ovaj neko. Dobro. Kako se sjeti s vama. Nema veze. Imam ga već kad sam se velika mala bila. Eto, ti vidiš, imaš i ti nekog medića cijeli život. Došli smo do kraja emisije. Samo sam htjela reći, znači možemo drugoj dječici reći da zapravo na sretnima ne čine li tako materijalne stvari, nešto što je potrošno, što ćemo dobiti pa će se možda razbi, nestati, da zapravo trebaju nas veseliti druge stvari. Da. Baš je lisica dobro, ovdje dobro piše, lisica je naučila da sreća stanuje u srcima i tako, jel tako? Eto, nadam se da si vama svidjela priča, a mi se vidimo ponovno sutra što ćemo čitati. Evo sad idemo mi već odabrati. Vidimo se, bok!